Pazite li na prehranu? Kamo nakon osnovne škole? U oči Europskog tjedna pretilosti koji se obilježava 22. svibnja, Zavod za javno zdravstvo Zagrebačke županije organizirao je mjerenje razine šećera u krvi. Građani su mogli provjeriti i krvni tlak, te indeks tjelesne mase i zastupljenost masnog tkiva u organizmu. Pa pazim na prehranu, ali da baš vidim sistematski sam prije 3 mjeseca ili se šta pogoršalo, popravilo rezultata sistematski. Pazim na prehranu i nije mi šećer nikada povećan. A osim toga imam doma vrt i sama uzgajam povrće. Docent Branko Kolarić održao je tribinu na kojoj je upozorio na problem pretilosti. Prema istraživanjima iz 2003. godine, 20% ljudi u Hrvatskoj je debelo, dok ih još 30 do 40% ima prekomjernu tjelesnu težinu. U modernom životu imamo jeftinu hranu, dostupnu kaloričnu i imamo poslove koji ne zahtijevaju toliko fizičkog rada. Zbog toga što previše energije unosimo, premalo trošimo fizičkom aktivnošću, dolazi do povećanja tjelesne mase koja nakon neke granice postaje zdravstveni problem. Promjene koje treba napraviti jesu smanjiti unos energije loše, povećati kretanje potrošnju. To jesu male promjene, jesu jednostavne, zvuči jednostavno, su teško izvedive. Pred završetak školske godine, ususret upisima u srednje škole, u osnovnoj školi Antuna Augustinčića održano je izlaganje Hrvatskog zavoda za zapošljavanje odsjeka za profesionalno usmjeravanje i obrazovanje. Roditelje učenika 8. razreda, savjetnik službe Dražen Dodik, upoznao je s radom odsjeka, gimnazijskim i strukovnim programom, te im dao nekoliko savjeta pri odabiru srednje škole. Roditeljima možemo savjetovati, najvažnije su ocjene pri upisu u srednju školu. I naravno ono sve što sam prethodno govorio, sposobnosti, interesi, mogućnosti, želje njihove, stavovi, dakle sama nekakva samoprocjena samog učenika. Važnost roditelja naravno uvijek je bitan i važan je utjecaj roditelja. Svaki roditelj zapravo za svoje dijete želi ono najbolje. Želi upisati možda najbolju školu koju on misli. Ali najvažnija je želja samog djeteta i roditelji ne bi trebali zapravo utjecati na samu želju ako dijete ima nekakav svoj smjer, neko zanimanje koje on želi. Možda neposredno nekom pričom iz prošlosti koju sam ja išao u školu, evo ja sam slučajno gimnaziju završio ili tako nešto, ali da sam ja djecu pritiskao, uvjetovao, ne dolazi u obzir. Druge su generacije danas. U subotu 22. svibnja na infopunktu predstavit će se Udruga za zaštitu životinja Šapica. Šapica je osnovana s ciljem da pomogne veterinarskoj stanici Zaprešić u udomljavanju i zbrinjavanju napuštenih pasa i stacionara smještenog nedaleko od Zaprešića. Uz to članovi udruge i volonteri prikupljaju donacije za pse, svakodnevno vode brigu o njima, te kroz edukaciju ljudi pokušavaju razviti svijest odgovornosti i humanom postupanju prema životinjama. Kad sam ih vidjela, bila sam malo šokirana, moram priznati, i rekla sam ja moram pomoći. Potrebno je najvažnije njima da imaju osobni kontakt s ljudima. I idemo gore 2-3 puta, do sada 2-3 puta tjedno, da njih puštamo vani, da njih češljamo, da njih naučimo na lajnu, da očistimo boksve. Sada ne više, zato imamo sad novog radnika koji to stvarno super radi. Trenutno se u stacionaru nalazi oko 50 pasa. U suradnji s veterinarskom stanicom udruga provodi akciju kastracije kako bi se smanjio broj pasa na cestama. Udruga je organizirala i brojna događanja kako bi upoznala ljude s radom udruge. Tako je primjerice početkom godine u galeriji Podstupi otvorena izložba fotografija. To su neke fotografije pesaka koje uglavnom su svi gore u skloništu. I s one strane su neke pričice i pomogu nam da izdamo brošuru u suradnji, znači, s klubom Zaprešćana i veterinarskom stanicom Zaprešić. Udruga Šapica poziva građane na infopunkt u subotu od 11 do 14 sati, te da donacijama u obliku starih deka, ručnika, hrane za pse, sredstva protiv krpelja i buha pomognu napuštenim psima. Također to će biti prilika da se svi zainteresirani za rad u udruzi uključe kao volonteri ili članovi. Infopunkt, osim što zaprešićkim udrugama omogućuje predstavljanje projekata i programa, pruža građanima priliku da postave pitanja gradskim službama i institucijama čije će odgovore potražiti i emitirati televizija Zaprešić. U sklopu obilježavanja Dana Jelačića 22. svibnja u 10 sati održat će se druga radionica Matija Skurijenin, likovna kolonija umjetnika Naiva.
22. svibnja s početkom u 14 sati u velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta održat će se smotra dječjih folklornih skupina Zaprešićkog kraja. Splitski gudački kvartet nastupit će u sklopu ciklusa koncerata Nokturno u Novim dvorima 22. svibnja u muzeju Matija Skurjeni s početkom u 19.30. 23. svibnja svečano će se obilježiti godišnjica smrti bana Josipa Jelačića mislom zadušnicom u kapeli Svetog Josipa u 11 sati, te polaganjem cvijeća na Jelačićevu obiteljsku grobnicu u 12 sati. U 20 sati u crkvi Marije Kraljica Apostola održat će se koncert Banu u čast, kuda ban Josip Jelačić i gostiju. U velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta 23. svibnja u 16 sati održat će se smotra koreografiranih te smotra izvornih folklornih skupina Zaprešićkog kraja. Glazbene svetkovine Pramalječe nedjeljom u Lužnici Ano Domini 2010. započet će 23. svibnja u 20 sati 30 minuta koncertom Stefana Milenkovića na violini i Edina Karamazova na gitari. U povodu obilježavanja 20 godina Matice Hrvatske Zaprešić, 25. svibnja s početkom u 20 sati u velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta održat će se humanitarni koncert Vici Vukovu u spomen. 13. susreti puhačkih orkestara, kudova i domaćih muzičkih sastava održavat će se od 28. do 30. svibnja u Hruševcu Kupljinskom. U petak 28. svibnja u 16 sati 30 minuta susrete će otvoriti dječje folklorne skupine. U 17.30 počinje natjecanje u pripremanju kotlovine. 30. svibnja u 12 sati nakon misnog slavnja u crkvi Ivana Krstitelja i prošecije do glavnog gradskog trga, sudionici susreta nastupit će na drugom Zaprešićkom kralušu. Klapala Vandine nastupit će 30. svibnja s početkom u 19 sati 30 minuta u velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta.